Nakon skoro dva mjeseca ponovno će se okupiti gradski vijećnici. Na 23. sjednici trebalo bi se raspravljati o radu ustanova u kulturi iz prošle godine, no i Srđegrad kažu kako očekuju raspravu o temama izvan dnevnog reda. Mišljenje moje da će na ovoj sjednici dominirati zapravo tema brze ceste koja se nalazi na javnoj raspravi. Istovremeno vjerujem da će biti puno spekulacija koje se pojavile u medijima vezano za izlazak vijećnice Grkeš iz DDS-a. Bez obzira na navedeno, Capor kaže kako se u stranci pripremaju za rasprave i o temama koje su predviđene dnevnim redom. Zanimljiva su nam jako izvješća o stanju u prostoru i program zaštite okoliša za sljedećih nekoliko godina koji dolazi pred vijećnike. Ima također i jedan neobičan natječaj kojim grad Dubrovnik prodaje u stvari dio potkrovlja u povijesnoj jezgri i svakako ćemo postavljati pitanje zašto grad Dubrovnik umjesto da kupuje nekretnine u gradu i vraća stanovnike da stanuje u njima, zapravo preprodaje ili oglašava prodaju nekretnina u svom vlasništvu. Na sjednicama su gotovo uvijek aktivni SDP-ovci, a prijedloga će, kaže vijećnica, iz njihovih redova imati i ovaj put. Onako što je interesantnije, recimo prijedlog povećavanja satnice za pomoćnike u nastavi djece s teškoćama u razvoju u predškolskim i osnovnoškolskim ustanovama. Mislim, to ćemo naravno podržati zato što se radi definitivno odgovornom i zahtjevnom poslu, a također pomaže djeci u samoj integraciji. Zanimljivim je i novi cjenik do pasa, ali i točka o zaštiti okoliša. Naime, očekuje se rasprava o planu za zaštitu okoliša do 2026. Osim ove sjednice, čeka se i sljedeći rebalans proračuna za ovu godinu, a samim time i usvajanje posljednjeg od 6 uloženih amandmana SDP-a. Ja se nadam da neće biti obećanje ludo radovanje. Vjerujem, ako je obećao, javno obećao da će unutar 6 mjeseci to učiniti, ne vidim razloga da to ne učini, s obzirom da je to opet za usluge, u biti, mislim, da pomognemo našim građanima upravo zbog inflacije koja postoji. Znači, to povećanje dara za novorođeno dijete definitivno će puno pomoći roditeljima. Nezavisni vijećnik Maro Krisić otvoreno razočaran jer još se ne zna kad će tematska sjednica koja se odavno najavljuje. Ja sam iskreno nekako očekivao da će prije ove redovne sjednice gradskog vijeća biti zakazana ona već više puta obećana tematska sjednica na temu sporta i događanja u sportu, međutim, evo, vidim da se opet iz nekog razloga to stalno odgađa, tako da ću vjerojatno biti primoran koristiti one poslovničke mogućnosti i prikupiti potpise za sazivanje takve sjednice. Krisić ističe kako je prošlo razumno vrijeme u kojem se mogla prikupiti dokumentacija za sazivanje spomenute sjednice. Mislim da se ta sjednica mora održati i ne vidim razloga zašto izbjegavati, raspravljati o sportu koji jest u problemima, ali ako želimo transparentan sustav, ako želimo kvalitetan Dubrovački savez sportova, onda ćemo sigurno otvoriti tu temu. 23. sjednicu, kao i sve prethodne, moći ćete pratiti u izravnom prijenosu na programu Dubrovačke televizije u ponedjeljak od 11 sati.